Za glazbu je već odavno poznato da ima ljekovita svojstva, utječe na rast i razvoj, dajući duhu i tijelu dobar osjećaj. Naš Dubrovčanin svjetskog glasa, Stjepo Gleđ Markos, već tradicionalno priređuje koncert u rodnom gradu, naziva Sentimento, a odnedavno je krenuo i novim putem. Onim koji ga je ispričao nam je oduvijek privlačio, pod utjecajem svog profesora Nigela Osborna, koji je svoj život posvetio glazbenoj rehabilitaciji, Markos je krenuo u novi Sentimento. Sentimento uvijek promovira ljubav, a u stvari Sentimento je osjećaj svakom čovjeku koji se nalazi u vlastitom srcu. Evo, mi smo to pokrenuli prije, evo sad će biti 2 godine, ove godine smo odlučili povezati sve centre za rehabilitaciju, udruge koji se bave s ljudima s intelektualnim poteškoćama. Moram reći da nam je bilo predivno, dan dva prije ovoga smo mi obilazili sve centre i skladali smo kompoziciju koju je profesor Nigel Osborn predvodio. Iskoristili smo doslovno svaki mali dječji osmijeh, svako lice, odraslo, velike i male. Spojili smo to sve u jednu kompoziciju, jednu nit. Oni su, zanimljiva jedna stvar što me jako dotaknulo, koga god sam pitao od njih u centrima, kako si, dobro sam. Možda nam je to jedna poruka i mislim da ćemo mi iz ovog susreta danas ovdje naučiti nešto, ne samo oni. Mi ćemo ovdje dobiti isto jednu vrstu rehabilitacije. Meni je to onako da suza dođe i hvala Bogu što je sve ovo uspio povezati u jednu cjelinu i ja vjerujem da će ovo biti jedan dobar početak i nastavak jednog Sentimenta koji će moći ne biti samo u Dubrovniku i nastaviti putovati, jer želja je Sentimenta da se proširi kroz cijeli svijet, a Dubrovnik je jedna polazna točka. Ova glazbena terapija, to je sad nešto međunarodno. Ima nešto ovdje u Hrvatskoj, vrlo dobra praksis, imamo kod nas u Europi, plus minus, neka država bolje nego druga, ali u Hrvatskoj jako individualno inicijativi u Hrvatskoj su dobre. Treba bi bilo neki iz vlada ili nešto, treba malo pomoći, ali na nivo individualnih ljudi je odlično, imate najbolje. I to daje puno za mladi ljudi, djeca. To daje nešto za mozak, mislenje, kako mislimo, kako razumijemo svijet. To daje nešto za emociju, kako osjećamo svijet. I isto daje puno za tijelo, kako mi možemo nešto napraviti, naš pokret. I svi su važne stvari za čovjek. Onda to je to osnovno, psiho, biološko, socijalno je to. Centar za rehabilitaciju Josipovac, Dom za odrasle osobe i rehabilitaciju Metković, Osnovna škola Marina Držića, škola s posebnim programom, Udruga Dva Skalina, Udruga Leptirići iz Ploča, Poseban prijatelj, Radost iz Ploča, Rina Mašera i Udruga za Down sindrom Dubrovačko-neretvanske županije, danas su sa svojim članovima na svečanom otvorenju festivala Sentimento sudjelovali u radionici glazbene terapije. Učenice 3. razreda osnovne škole Marina Držića bile su i posebne gošće na otvaranju. One u svoje slobodno vrijeme, kad završi nastava, odlaze svakodnevno na igru i druženje u školu s posebnim programom, jer tako, pričaju nam, najljepše provode dio svog slobodnog vremena. Ono što smo govorili. Nekad poslije škole pođemo specijalno, igramo se s njima i jako nam je zabavno. Dobro, i što radite? Kako vi njima pomažete, kako oni vama? Pa pomažemo im slagati neke kocke koje im pomažu, neke zadane zadatke i tako to. Osjećam se sigurno i super mi je tamo se igrati s njima. Voljeno se osjećam, samo se igramo, vježbamo s njima, slažemo kocke. Na glazbenoj radionici osobe s intelektualnim poteškoćama postaju umjetnici koji svoju kreativnost pretvaraju u jedinstvenu kompoziciju pod vodstvom profesora Osborna, ali isto tako vježbaju glasove i koordinaciju za posebnu izvedbu koju će izvesti na središnjem koncertu ispred katedrale 21. lipnja zajedno s Dubrovačkim simfonijskim orkestrom, Markosom te posebnim gostom večeri Nenadom Bahom.
Sentimento i jest upravo ovo, davati dobar osjećaj drugima da bi ti se isto samo od sebe vratilo.